Županija 10 dobila je 250 doza cjepiva protiv koronavirusa, što nije dostatno ni za sve prijavljene zdravstvene djelatnike. No na sam dan cijepljenja taj se broj počeo smanjivati. Zbog objave u medijima da su neke serije AstraZeneca povučene, neke evropske zemlje su obustavile cijepljenje, čini mi se da je došlo do kolebanja i među zdravstvenim djelatnicima i evo odaziv je nešto slabiji nego što smo mi očekivali. Za koji dan u Županijski zavod za javno zdravstvo stići će još 250 doza istog cjepiva. Kad završimo cijepljenje zdravstvenih djelatnika, prelazimo na naše staračke domove, cijepljenje osoblja i štićenika i naravno ostalih kroničnih bolesnika prema planu koji je prethodno usvojen. Nakon više nego dobre epidemiološke situacije povećava se broj novozaraženih i u ovoj županiji, tako da prognoze nisu optimistične. Prije 10 dana smo imali najmanji broj hospitalizirani, u jednom momentu imali smo samo 6, međutim to je zadnjih dana eskaliralo i sad imamo 15, dolazi dvoje iz Drvara, trenutno javili su, to je 17. Bilo je oboljelih i među djelatnicima koji su se dobrovoljno javili za rad na livanjskom COVID odjelu. Svi smo sada na broju, radimo, ali strpljenje je pri kraju. Na rubu smo snaga. Treba ovo svaki dan raditi, oblačiti se. Niko to ne razumi ili ako i razume, onda bježe. Iza njih je godina dana napornog rada, a da za sve to vrijeme, unatoč traženju bivše ministrice zdravstva, nisu dobili ni jednu marku stimulativnog dodatka.